Drage moje prijateljice, puno poštovani pratitelji, evo nas opet zajedno u najnovijem prilogu iz naše Like, iz koje vas najsrdačnije pozdravlja ma gdje bili. Isto tako, hvala svima koji komentirate, pratite i lajkate moje priloge. Danas vas cestom koja ide od Vrepca prema Mogoriću i dalje, vodim u ličko selo Zavođe u kojem se ovih dana događa pravo čudo. I evo me, na samom sam skretanju prema selu Zavođe, u kojem danas živi negdje oko 5 do 6 stanovnika. U ovom selu bio sam pred nekih 5 mjeseci i pričao sam sa djedom Novakom koji ovdje živi. Djed Novak mi je tad pričao kako je selo Zavođe nekad bilo vrlo napredno selo sa prvom poljoprivrednom zadrugom i jedinom gostionicom u cijelom kraju. No djed Novak mi se tad požalio kako selo nema vodovod i kako ga po njegovom nikad neće ni imati. No na sreću, djed Novak nije bio u pravu, jer radovi na seoskom vodovodu upravo traju. I to je to čudo da selo sa nekih 5 stanovnika dobije vodovod i vodu koja život znači. A znači to da se u Lici ipak događaju pozitivne stvari, jer uz selo u kojem ima vode, zasigurno će se vratiti život. Spominjati vodovod u Zavođu, a ne spomenuti predsjednika mjesnog odbora sela Vrebac, Nenada Mandića, ne bi bilo u redu. Zapravo gospodin Mandić je svojim zalaganjem u Zavođe uspio dovesti toliko željeni vodovod i vodu. Tu su kolotovi vodovodne cijevi, a tu je i bager pomoću kojeg se te iste cijevi polažu u zemlju.
Po ovim hrpama srušenog granja, trnja i drveća vidim da se selo čisti od džungle koja ga je kroz godine zadesila. Vozim polako kroz ovo što se nekad zvalo selo, no živog čovjeka nisam primijetio. A ovo je dokaz da je vodovod konačno stigao u selo Zavođe. I dokaz je to da se u Lici počinju događati neke pozitivne stvari. I tako, dragi moji, bilo je to ličko selo Zavođe koje je dobilo konačno svoj vodovod i vodu,
a iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili. Pratite i dalje moj kanal, pošto će jesen donesti puno zanimljivih priloga.